Pozdrav dragi ljudi i dobrodošli u novi video. Danas smo na selu, ponedjeljak je, kao što znate, ponedjeljkom se nikom ništa ne da. Pa da ne bi kuhali, mi ćemo iskoristiti ovu tatinu tanjuraču da napravimo današnji ručak. Ostavljam vas da uživate u prizorima koji meni opuštaju dušu. Baš iz tog razloga ne želim da vam ubacujem nikakve pjesme, nego vas puštam samo da uživate i gledate.
što možete vidjeti sa slike, sinoć sam jako kasno, odnosno negdje oko pola jedan, pravila karpate sa višnjama. Nisam stigla snimat postupak, ali evo objasnit ću vam kako sam radila. Znači, jedna smjesa je dovoljna za ovu i za ovu dole koru. U tijesto za kore sam stavila 200 ml vode. Vodu sam posolila i pustila da provrije. Dodala sam margarina ili tiga maslaca, 125 grama. I to sam razmutila zajedno sa tom vodom i pustila da još malo provrije. Zatim sam u tu proključalu smjesu dodala jednu šalicu od 2 decilitra brašna i sve dobro izmiješala. Pustila da se to malo ohladi i u to sam dodavala jedno po jedno jaje. Miksala sam sa mikserom. Ako su veća jaja ide 5 komada, ako su manja idu 4. Ja sam u ovu smjesu stavila 5 komada jaja. I tako sam podijelila smjesu na 2 dijela i pekla sam ju 20 minuta na 200 stupnjeva. Znači 20 minuta na 200 stupnjeva za obe kore. To je od jedne smjese. Pustila sam i da se ohlade. I zatim sam radila fil. U fil ide 1 litra mlijeka i 3 pudinga od vanilije. To skuhate normalno kao puding od vanilije, pustite da se prohladi i u to dodate 200 grama margarina ili tiga maslaca. Izradite to sa mikserom kad se prohladi. Šlag napravite po uputstvima. Znate svi kako se radi šlag. Ovo je već onaj hopla što se samo par minuta izmiksa. A višnje sam ocijedila. Stavila u šerpicu, malo sam pošećerila da nisu baš jako kisele i pustila sam da provrije. Zatim sam izgusnila sa malo gustina da budu baš ovako čvrste i redala sam kora, fil od vanilije, višnje pa šlag. I nazad kora, gore ću još posut mljevenim šećerom. Ova tortica je odlična. Ja nisam htjela ukrašavati okolo nikakvim šlagom, jer volim da je baš ovako prirodno kako je. Odlično je za ovako vruće ljetne, proljetne dane. Pa evo, svi vi koji niste probali karpate, probajte. Postupak izrade je jednostavan da i najobičniji amater uspjet će ju napraviti. Ja idem svoju tortu posut sa šećerom. A vama hvala što ste ostali do kraja videa. Lijep pozdrav!